svima, drage prijateljice, prijatelji. I u protekle 2 godine bila mi je izuzetna čast biti predsjednikom organizacije poput ove. Mladež HDZ-a je nešto više od političkog omlatka. Mi smo i prijatelji i ekipa. I ja vam sa srca zahvaljujem na protekle 2 godine. Zahvaljujem se svim onima koji sada nisu izabrani, koji su po godinama izašli iz mladeži. Oni će i dalje biti dio nas, dio stranke. Čestitam svim novoizabranim. Vidjeli smo danas da imamo puno novoizabranih županijskih predsjednika, tako i na općinama i na gradovima. Pred nama je puno posla, da se ne ponavljam, danas sam to rekao u govoru. Imamo predsjedničke izbore, parlamentarne izbore. Ja vas sve pozivam, imamo razlog, imamo motiv, idemo napraviti što bolje za mladež, što bolje za Hrvatsku demokratsku zajednicu, da bismo napravili što bolju Hrvatsku. Uz Božju pomoć idemo raditi zajedno. Hvala vam još jednom.